nam se nudi da kad smo umorni, da se brzo odemo naspavati, da odemo na vrijeme leći, da se negdje dobro rasteretimo, možda na nekakvim gozbama, pijankama, možda uz televizor. Ja vjerujem da smo svi to pokušali. I mislim da svi imamo iskustva da nakon svega toga opet smo osjetili i doživjeli, nije to to. I legneš ranije spavati, naspavaš se, u stvari ne možeš ni spavati jer te nešto opterećuje. Onda si sjedneš kraj televizora pa misliš, ajde pustit ću mozak na pašu da se malo odmorim. Onda vidiš da te to još više opterećuje. Da te još, da ti se vraćaju te slike iz filmova, iz serija, pa onda samo o tome razmišljaš. Ili ako si uzme čovjek zabavu, danas nam se nudi puno toga, samo party, ovakav, onakav, pa ajde idemo se zabaviti, opustiti, malo si popiti, da zaboravimo na brige. Međutim, kad se čovjek otrijezni, onda mu bude još gore. Zašto je to tako? Zato što čovjek nije samo tijelo i psiha. Da je čovjek samo tijelo i psiha, onda bi stvarno bilo dovoljno se dobro naspavati i onda bi stvarno čovjek kraj neke serije, kraj nekog tuluma, negdje se dobro, što se kažemo, opustio. Međutim, zaboravljamo da u čovjeku postoji još jedna dimenzija, a to je duhovna dimenzija. Kad kažemo duhovna dimenzija, to nije samo ono religiozna dimenzija, ono što mi kažemo odmah odnos prema Bogu. To je jedan dio u duhovnom području. Ali duhovno područje je nešto što je specifično samo za čovjeka. Mi kažemo da čovjek, i to nam katekizam kaže, ima duhovnu dušu. I da upravo zbog te duhovne duše, zbog tog daha koji je Bog stvoritelj udahnuo u čovjeka, je čovjek različit od svega stvorenja. Znamo dobro da je Bog stvorio i nebo i zemlju, i more, i planine, i biljke, i životinje, i svi oni imaju nekakav život u sebi. Psihički, vegetativni, biološki. Međutim, jedino čovjek ima duh i taj to duhovno područje koje mu je Bog udahnuo i koji je iznad svega. Nijedna životinja to nema. Nijedna biljka to nema. A taj duh ili to duhovno područje ili ta duhovna duša ima, mogli bismo reći, mnoge organe, ali najvažnije ili najkarakterističnije je to da je tu slobodna volja, da je tu savjest, da je tu svijest. A to vam životinje nemaju. Životinje nemaju savjest, životinje nemaju slobodnu volju. Oni reagiraju po instinktima. I u tom duhovnom području, u čovjeku su utkane iste kvalitete koje ima stvoritelj koji nas je stvorio. Zamislite, za stvoritelja kažemo da je dobar, da je ljubav, da je stvoritelj, znači on je sve stvorio, on stvara neprestano i mene i tebe. Zamislite da sad Bog koji nam je udahnuo dah, sjetite se tamo na početku Biblije, kako kaže da je Bog kroz nosnice udahnuo čovjeku dah. I od tada je čovjek postao živa duša. Zamislite, kad čovjek umre, kažemo da je izdahnuo. Onaj je zadnji. I sad zamislite koliko mi dišemo i nismo ni svjesni da nas taj dah Božji neprestano drži na životu. Normalno dišemo. Bog mene i tebe i sada drži i održava na životu. Znate, kad je neko u komi pa ga priključite na aparate i kaže drže ga ti aparati na životu.
Zamislite, Bog stvoritelj i tebe i mene tako neprestano svojim dahom ljubavi i prisutnosti drži na životu. Kad poželi da se neko vrati, evo recimo i ovog trenutka k njemu, onda više neće napraviti onaj dah, nego će samo tvoj biti posljednji, ono što mi kažemo, izdah. Izdahneš i gotovo, Bog kaže dosta je, ideš sad k meni. Vidite, to duhovno područje, ta sličnost, kaže da smo stvoreni na sliku Božju. Svi u sebi imamo dobrotu. Svi u sebi imamo istinitost. Svi u sebi imamo mogućnost da nadilazimo sve ono što je prolazno. Pogledajte koliko smo umorni od svakodnevnice. Ovaj je rekao ovaj, ovo je rekao, ona je orekla to, ovaj je napravio to, susjeda mi je ovo, svekrva mi je ovo, moj šef na poslu, moj i ovo. Koliko vremena u stvari potrošimo, neprestano razgovarajući samo ko je šta rekao i kak je to mogao reći, o meni kad to nije istina. A danas je rekao ovako, sutra će reći drugačije, prek sutra će reći drugačije. Vidite, to su te prolazne stvari na koje mi jako puno trošimo energije. I to nas strašno optereti. Zašto? Zato što je to nevažno. Ako mi je neko nešto krivu riječ rekao, neću sad odmah pričati onom do mene, čuj, znaš, ona mi je rekla to i to. Pa možda je ženu bolila glava, možda je, ne znam, neko njoj stao na žulj taj dan, možda je nešto boli, možda je nesretna zbog nečega, očito je. Jer čovjek koji je duboko u sebi nezadovoljan i nesretan, on jednostavno je nervozan, napet je, prigovara, džangrizav je. To je samo znak da ti unutra fali jednog unutarnjeg mira. A kako doći do unutarnjeg mira? Tako da počneš otkrivati tu duhovnu dimenziju, da počneš otkrivati to lijepo i dobro i plemenito što je u tebi. Ono što je stvoritelj u tebe utkao. Ako je on dobar, onda je u tebi ta njegova dobrota. I samo ako se odlučiš činiti dobro, ti ćeš već osjećati, čekaj, pa vidiš, ja to mogu. Znam, recimo, kad smo radili s mladima i razne radionice, znate, čovjek u početku pomisli da, joj, ne znam ti ja to, znate, one kreativne radionice. Zato što danas mladi imate samo kompjuter i samo se tipka i tu baš nema nikakve kreativnosti. I prvo stoji i kaže, joj, pa ne znam, pa ne mogu ja to. A kad krenu i nešto naprave svoje, samo dožive, gle, vidi šta sam ja napravio. I dive se jedni drugima. A Bog je taj koji neprestano stvara. Gledajte koliko nas je ovdje stvorio. Prekrasnih originala. Djecu svoju. I u svakome je njegova slika, u svakome je onaj program koji on ima u sebi. Taj program je i u tebi, i onoga do tebe, i onoga u trećem, i petom, i zadnjem redu. To su te istine koje nosimo u sebi. I kako lijepo kaže naslov, dođite k meni, svi umorni i opterećeni. K meni. Isus iz Nazareta je rekao, dođemo k njemu. Mi često puta kad smo opterećeni, nešto te muči, brzo trčimo jedni drugima se izjadati. Onda samo onog drugog opteretim, onda on to kaže još drugome, onda se još razvije priča, onda mene to još povrijedi i samo se to razlije i umjesto toga da si olakšamo, još nas to više optereti. Isus je rekao, nemoj ići k drugima nego kad si umoran. Umoran si od života. Umoran si od tog nastojanja da sačuvaš svoj brak, da sačuvaš djecu, da se sam promijeniš, da izađeš na kraj sa svojim negativnostima. Umoran si jer vidiš da to ne ide. Ne ide i ne ide. I ne uspjevaš, ono malo se digneš pa padneš. A on kaže, dođi k meni. Dođi k meni. Ja ću te odmoriti. Ako si opterećen svojom prošlošću, ako si opterećen svojim životom, ako si opterećen svojim
svojom prazninom, svojom depresijom, svojim nerješivim pitanjima, egzistencijalnim pitanjima u današnje vrijeme. On kaže, dođi k meni. I to što smo ovdje, to je znak da želimo na pravom mjestu tražiti odgovore na bitna pitanja. I kao kad ovi atletičari, nogometaši, sportaši imaju itekako pripreme da bi napravili dobar uspjeh, tako i ova tri dana su naše duhovne pripreme da širom otvorimo te svoje dubine, da poželiš da ti se večeras dogodi ono plemenito što je u tebi. Možda ćeš ovih dana otkriti takvu ljepotu u sebi koja će skroz promijeniti tvoj život. Ja vam mogu posvjedočiti i vjerujem puno ovdje prisutnih može posvjedočiti da kad čovjek otkrije tu duhovnu stvarnost u sebi, tu duhovnu zakonitost i kad počne živjeti to što je u njemu, tada se mijenja cijela njegova situacija. Tada se mijenja on i sve oko njega. Evo neka nam i ovo malo razmišljanje bude upravo to, poželite. Jako je važno da ako želimo da se u nama nešto dogodi, jako je važno da to zaželiš. Da to stvarno poželiš. Ne ono, pa dobro, vidjet ću, ajde ja vidim šta ta Ivančić priča. Ajde ja vidim je li to baš tako, pa dobro, ak mi se sviđa, sviđa, ak ne, ne. A šta ja znam je li to? Poželi da ti sam Bog stvoritelj progovori kroz njega. To što smo se ovdje odazvali, to je samo znak da ste čuli njegov poziv. Dođite k meni, svi umorni i opterećeni. Čuli smo njegov poziv, zato smo ovdje. Znate, nije važno ko te je pozvao. Nije važno ko je rekao, ma daj, ajde, odi. Mi kažemo, e da me nije susjeda pozvala, ne bi ja bila tu. Ma, ali Bog je iskoristio i tu tvoju susjedu, i tvoju ženu, i muža, i ne znam, velečasnog Andriju, i svi već koji su te pozvali. Bog je iskoristio njih da tebe pozove. A znate zašto? Znaš zašto te je stvoritelj večeras i pozvao na ove dane? Znate zašto? Zato što on vidi tvoju muku. On vidi to što je u tebi. On vidi koliko trpiš i koliko te opterećuje sve ono što te je pritislo. On vidi koliko ono vrijedno i ono što jesi, koliko je to u tebi zatrpano, opterećeno. I zato kaže, dođi, ja ću ti pokazati put. Ja ću te podići na tu duhovnu razinu. Ja ću te podići na to tvoje dostojanstvo. Jer opet se vraćam, duhovno područje ima samo čovjek. I evo, imat ćemo prilike ovih dana upravo dizati se na tu duhovnu razinu, otkrivati tu ljepotu u sebi. I već nam je došao i profesor. Thank you.
Sve pozdravljam, draga braćo i sestre, hvaljen Isus i Marija. Dobrodošli. Imate svi mjesta. Smjestite se lijepo. Meni je velika, velika radost predstaviti vam voditelja našega seminara nove evangelizacije, profesora doktora Tomislava Ivančića iz Zagreba. Tomislav Ivančić rođen je u Davoru 1938. godine. Nakon filozofskog i teološkog studija u Zagrebu i Rimu, zaređen je 1966. godine za svećenika Zagrebačke nadbiskupije. Postigavši magisterij iz filozofije i doktorat iz teologije na Papinskom sveučilištu Gregorijana u Rimu, vraća se 1971. godine u Zagreb, gdje postaje profesor Katoličkog bogoslovnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Pročelnik je katedre fundamentalne teologije. Bio je jedan od urednika bogoslovske smotre. Član je uredništva i suradnik brojnih tuzemnih i inozemnih teoloških časopisa, te član Društva hrvatskih književnih prevoditelja. Od 1983. godine kanonik je Zagrebačkog prvostolnog kaptola. Područje njegovog znanstvenog rada su filozofija, teologija, znanstveno-medicinsko proučavanje čovjekove duhovnosti i književnost. Osobito područje njegova zanimanja je istraživanje čovjekove egzistencijalne duhovne dimenzije, gdje otkriva način suvremene evangelizacije te nužnost razvoja teološko-filozofske antropologije i terapijske teologije, koje su uz somatsku i psihičku nezaobilazne u cjelovitom liječenju čovjeka, a osobito u liječenju duhovnih bolesti i ovisnosti. U tu svrhu razvio je metodu hagioterapije i osnovao 1990. godine u Zagrebu Centar za duhovnu pomoć, čiji je predstojnik. U posljednje dva desetljeća školuje kod nas i u inozemstvu djelatnike za vođenje seminara za evangelizaciju i za rad u centrima za duhovnu pomoć, koji rade na hagioterapijskim načelima. Utemeljitelj je Centra za hagioterapiju koji djeluju u Hrvatskoj i u Europi. Od 1971. godine uz rad na fakultetu bio je studentski vjeroučitelj u Zagrebu, inicijator molitvenog pokreta unutar crkve u Hrvata, osnivač vjerničkog društva pod imenom Zajednica molitva i riječ i udruge Centar za bolji svijet, te voditelj brojnih seminara. Danas smo saznali na susretu sa svećenicima preko 3000 različitih seminara je do sada održao, ovakvi kao što je naši slični, dakle seminara za duhovnu obnovu i evangelizaciju kod nas i u inozemstvu. Držao je predavanja na više od 100 međunarodnih i domaćih znanstvenih skupova, izlagao na više od 200 međunarodnih skupova.
njegovi znanstveni i stručni članci izlaze u domaćim inozemnim časopisima, a brojne knjige su prevedene na njemački, talijanski, francuski, engleski, korejski, nizozemski, mađarski, slovački, albanski, ukrajinski, poljski, češki, slovenski i srpski jezik. Od 1998. do 2001. godine bio je dekan Katoličkog bogoslovnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. U rujnu 2001. izabran je za rektora Sveučilišta u Zagrebu. Papa Ivan Pavao II., sada već blaženi, izabrao ga je 9. veljače 2004. godine za člana Međunarodne teološke komisije kojoj je predsjedavao pročelnik Kongregacije za nauk vjere Jozef kardinal Ratzinger, sadašnji papa Benedikt XVI, koji ga je ponovno imenovao u ožujku 2009. godine. Članom komisije, na iste komisije na još jedan petogodišnji mandat. Godine 2010. imenovan je papinskim kapelanom s titulom Monsignor. Danas sam saznao da je također promoviran u profesora emeritusa Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Zagrebu. To znači da može do kraja života predavati na bogoslovnom fakultetu. Samo ovo je već dovoljno da budemo jako radosni što imamo među nama danas i ova tri dana profesora Tomislava Ivančića. Mnogi od vas, kao što sam i sam želio, pitali su se pa kad ćete nam dovesti, kad će doći profesor Tomislav Ivančić. Sad više ne moramo postavljati to pitanje, on je sada tu i radujemo se i srdačno ga pozdravljamo. Dragi profesore, dobrodošli u Suboticu. Bili ste već u Subotici u našoj biskupiji više puta, a sada ste rado prihvatili doći ponovno u Suboticu na ovaj naš seminar. Mi smo se radosno za njega pripremali već tamo od siječnja, kada smo načelno se dogovorili da bi došli. Intenzivno smo dva mjeseca molili u župi Svetog Roka u našoj molitvenoj zajednici koju smo nazvali Nova susret i nove evangelizacije za ovaj seminar. Posebno smo molili da Gospodin svjetlom Duha Svetoga i vas vodi i obdari potrebnim milostima da nam možete reći ono što će nam pomoći da budemo dobri ljudi, dobri kršćani, a osobito smo željeli, jer je organizator Subotička biskupija, da ovaj seminar donese proljeće kršćanstva u našu biskupiju i da pomogne izgradnju civilizacije ljubavi u ovoj našoj zemlji. To je naša velika želja i na tu nakanu smo molili. Evo, radosni smo ovdje. Sad već više ne znamo koliko ima prisutni. Jutro smo imali oko 650, ali sad je oko 100 došlo još, koji nisu do sad bili prijavljeni, tako da vjerujemo da nas ima preko 700. Dakle, Isusu je stalo da nas bude puno. Prije tjedan dana bilo je svega 300, onda sam ja rekao Isusu, tebi je više stalo do seminara nove evangelizacije nego meni i ti dovedi one za koje ti misliš da im je najpotrebnije. I ja mislim da svi vi koji ste sada ovdje, da je vama ovaj seminar potreban i da ste radosno ovdje prisutni. I evo sada predajem riječ voditelju ovoga seminara, profesoru Tomislavu Ivančiću. I još ga jedan put srdačno pozdravljam, dobrodošli, izvolite. Hvala Isus i Marija. Kako ste? Stvarno dobro. Ja sam mislio, nakon što sam odslušao župnika i prije toga Katarinu, da ste vi dovoljno već dobili, možemo ići doma. Na večeru. Da se ne mučimo dalje ovdje. Ja bih vas molio da na početku ustanemo. Možemo zapjevati prvu pjesmu. Za život nas snage daj. Gori, gori, aleluja. Gori, gori.
Si pitao svoju majku? Ja jesam svoju majku, jesi ti mene načinila? Kako ću te načiniti? Pa nisam znala da ćeš se ti roditi. Majko, jesi me željela? Nikada. Sram te bilo, majko. Koliko nisi željela? Ja sam željela dijete. Nisam znala da ćeš ti doći na svijet. 9 mjeseci si mi obje nisam znala tko je. Muško, žensko ili srednjeg roda. Majko, znači nisi meni voljela? Nisam, dite moje. Kako si mi ti onda majka? Pa ja sam da nisam, neko drugi te stavio moju utrobu. Aha, onda sam shvatio zašto Isus kaže nikoga ne zovite ocem. Jedan je vaš otac i to je na nebesima. Ko je tebe rodio? Tata i mama ni ne znaju. Pustili su te u svijet i sad se ti muči. Ali ima netko ko na tebe misli. Pokušaj se sjetiti. Na život ima smisla. Pokušajte se sjetiti. I onda mi koji smo kršćani, zajednički recimo, Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji, kruh naš svakdanji daj nam danas, i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. A sad samo još ponovi da bude Oče naš, pa onda reci Oče moj. Ne, u tišini, u srcu i samo se sjedi. Pa mi je moj otac, ti si me htio, želio si me, znao si me. Znao se da će večeras biti ovdje. Tko si ti, sve moguće, tražim te, nigdje te nema. Zašto se skrivaš, o Bože? Oče, ti si moj tata. Pokušajmo sjesti na krilo kao što dijete se onako zatrži, tak ti sjedi na krilo pa ga zagrli. E, tato, si sretan što ja postojim? Pokušaj čuti kako Bog odgovara, da znaš kako te ljubim, da znaš kako sam sretan što postojiš. Ne boj se. Zemlja je moja, ne pripada nikome drugom. Ljudi dođu i odu, zemlja je moja, ne boj se. Neko odjekne u tebi taj glas. Onda pogledaj tko je lijevo od tebe. Kako se taj čovjek zove ili ta lijepa dama, kako se zove ta osoba pokraj tebe lijevo? Neki neće ni da pogledaju, koliko ste vi to ne poslušali? Gdje sam ja to? Kako se zove ta lijevo? Čuj njegovu ime. A kako se zove onaj desno? Nisu mi sada u crkvi, pa ne smiješ se ni baknuti. Ovo je kakvi ste vi. Ne, na ovoj seminar, ovo se možeš micati, iskakati, svega će biti. Pogledajte lijevo i desno, jesi siguran da su to dobri ljudi? Češ moći biti miran ovih dana. Pogledaj tragat koji je iza tebe. Ko je ispred. A sada vas molim nešto lijepo. Tako kako bismo se odmah prepoznali. Lijepo okrenite se tom lijevom pa mu recite ovako. Lijepo je što postojiš. Onda desnom pa recite. I za tebe to kažem. Lijepo je što postojiš. Sada vidim da ima puno onih koji ne reagiraju, nego gledaju što si ovaj misli.
Zato pogledaj, da li ta osoba pokraj tebe lijevo ili desno ne reagira na gubu ozbiljno, depresivno. Pa se okreni k njoj i samo joj reci, znaš, ne moraš se truditi, svejedno te volim. Ne moraš se truditi, svejedno te volim. Napravite još taj korak, tako da se malo natopimo međuljudskih odnosa. Ako je pak pokraj tebe netko, mlad, zgodan, pa mu ne smiješ reći tako da se ne zaljubi u tebe, onda mu radi reci, ne moraš se truditi, svejedno te poštuje. Sad možemo zapivati drugu kidicu od Kriste od tvoje, ili treću od tvoje Kriste. Nazivani ateistima. Jer Bog, ne znam što je to, gdje je on, koga je vidio, nego mi vjerujemo u Isusa Krista, povijesnu osobu, koji je Boži sin, koji je sišao s neba, postao čovjekom i onda kao čovjek živio među nama, onda umro za tebe i za mene i uskrsnuo. Mi vjerujemo u njega. I preko njega i u njemu vidimo Oca Nebeskoga. On ima Duha Svetoga, dakle. Mi vjerujemo u Oca, Sina i Duha Svetoga, ne u Boga. Jer ako spomenete Bog, ljudi se stresu, ko ti je to? Ko ti je Bog? Sve religije kaže vjeruju u Boga. Ja ne. Ja sam kršćan i vjerujem u Isusa Krista i znam da je On povijesna osoba i da me On vodi. Da upoznam onoga koji je stvorio svijet, koji je stvorio mene. Da vas odmah šokiram na početku. A? Znam da vi svi vjerujete u Boga, ali ja ne. Vjerujem u jednoga, kaže, Oca svemogućega stvoritelja neba i zemlje. Oca i Sina njegova i Duha Svetoga. To znači biti kršćanin. Međutim, uvijek je problem, a gdje je Isus? A gdje ti je Duh Sveti? A gdje ti je Otac Nebeski? A gdje je Bog? Pitam se zašto smo ovdje. Kako ćemo naći Boga? Mi znamo da bez Boga čovjek apsolutno ne može preživjeti. Mi znamo ovo, znanstveno znamo, da nema čovjeka koji Boga ne pozna. Kad govorimo o Bogu, dakle stvoritelja, onoga koji te poslao u svijet, svi ljudi znaju. Kažu danas neuroznanstvenici, čovjek, odnosno dijete, od trenutka začeća, zna kakav je Bog, gdje je Bog i kako je pun ljubavi. Da je neizmjerna nježnost, toplina i ljubav. Dijete od utrobe majke već zna čim se začelo. Jer u trenutku začeća stvoritelj njemu dao besmrtnu dušu. Roditelji su dali samo psihu
i tijelo. A time čovjek još nije bio čovjek. To dijete još nije bilo čovjek. Čovjek je postao kad je Bog dao iz sebe besmrtnu dušu. To znači čovjeku dao osobnost, originalnost njegovu. Čovjeku je dao tak njegov intelekt, savjest, sve ono po čemu je čovjek čovjek. I međutim, zato što je ta duhovna duša svijest, to je krasna svijest, to je kao svjetlo, dakle, da te upali, bljesak. Zato, dakle, dijete u trenutku začeća vidjelo Boga, zna. Ne postoji čovjek koji ne zna za Boga. I djeca više znaju o Bogu nego li mi. Nemojte djecu učiti o stvoritelju. Pustite li ono vas uči. Djeca su dužna ako roditelji ne znaju pravo razgovarati sa stvoriteljem. I ako ne znaju, molit se u kući. Djeca su strašno tužna kad djeca odrastaju u nepovjerenju. Kaže, zašto moji roditelji ne znaju onoga koji je mene poslao u svijet? Djeca pate od početka. Zašto tražimo Boga? Zato što ga znamo. Kaže sveti Augustin, ne bi ti mene tražio da me već nisi našao. Zamislite, Augustin već u 4. stoljeću posle Krista. Prije 16. stoljeća on je već znao da svako od nas pozna Boga. Vi znate Boga, prijatelj, i zato ga tražite. Tražite njegovo lice. Gdje je taj koga osjećam, koga slutim? Znam da postojim, ne po mojim roditeljima, ne. Ne roditelji ne znaju odakle su došli u svijet. Znam samo po njemu. I drugo, zamislite da znanost apsolutno ništa ne zna odakle smo mi došli na svijet. Gdje si ti bio prije 100 godina, recimo? Vi se svi pravite važni, a Subotica je naš grad, da, da. Ma nemoj, molite, gdje si kupio? Gdje si bio prije 100 godina? A Subotica živjela bez brige, bez tebe, bilo je lijepo. Reci mi, odakle si došao? Tko si ti? Običan gost ovdje. I pazi, kad prođe 100 godina, tebe neće biti, a Subotica će živjeti dalje. Bez tebe, pjevati i živjeti. Šta se praviš važan? Subotica moja, stan moj, kuća moja, jao, jao. Smiješno. Samo si prošao kratko kroz ovaj svijet, da se vidi kakav si. Jesi li human ili nečovjek? Jesi li dobar ili zao? Hoćeš li ostaviti trak svjetla iza sebe ili mrak i mržnju? Tko si ti? U taj mali, u to malo odsjeku, dakle, vremena ti ovdje živiš. Došao si, ne znaš odakle. Odlaziš, ne znaš odakle. Zavezi sa vrhunskom znanosti, sa svim trustovima mozgova, svim mogućim istraživačima, sveučilištima, institutima, sve aparatima, strojima. Mi ne znamo kamo. Kamo to odlaze naši pokojnici? Kud ćeš ti to ići? Šta ako sutra umreš, recimo, kamo ćeš doći? Što će biti od tebe? A odakle si došao? Zato je normalno da tražim onoga koji me poslao svijet. Tražim čiji sam ja. Kažu da obično ljudi koji su otišli izbjeglice, naši Hrvati su mi pripovjedali u Americi, ali i u drugim zemljama koji su izbjegli. Kaže, prva, druga generacija, osobito njihova djeca i unučad, ko ludi traže čiji su oni i žele vidjeti Hrvatsku ako su odatle došli, ili Suboticu ako su odatle došli, žele to vidjeti. Da znaju gdje su im korijeni. Oni traže. I ti si zato ovdje, tražiš, čiji si ti? Koji su tvoji korijeni? Tko je to tebe poslao svijet? Tko je oblikovao tvoj mozak? Tko je oblikovao tvoju osobnost, kao što sam ja? Među 7 milijardi ljudi samo ti, tko je to napravio? Gdje je? Zato smo tu. Mučno je biti čovjek, prijatelj. Ne znaš ništa. Jedno što imaš, praviš se važan ili važna, kao da sve znaš, kao da znanost zna, ja znam znanost. Htio bih vam samo da budete bar godinu, dvije istražitelji i znanstvenici, pa ćete vidjeti kako je to. Na kraju ćeš reći, znam da ništa ne znam. Toliko malo znam. Znaš nešto malo stručnog znanja ovdje, na tijelu, materiji, nešto u kemiji, fizici, da. Ali tko si ti?
Što radiš ovdje? Ispitaj 7 milijardi ljudi, svakoga pitaj. Ne znam, ne znam, ne znam, 7 milijardi ljudi. Znate zašto sam ja? Zašto sam ja kršćanin? Samo zato što sam u tom Isusu iz Nazareta jedino dobio odgovor. Kad sam ja pitao Isuse, tko sam ja? Odakle si ti došao? Uvjerljivo mi je rekao tko je i odakle. I da on zna jedino ko nas je poslao na svijet. I da će biti dobro kad umre. I zato s njime razgovaram svaki dan, što je užitak biti sa Isusom Kristom. To je jedini čovjek ljudske povijesti koji zna odakle sam. Jedini. A onda zašto ga još tražimo? Treći razlog. Zato što patiš, mučiš se, bolest te zahvaća, možda ti u braku više ne ide, možda se obitelj raspada. Htjela bi mužu pomoć da postane pametnije, da postane nekako drugačije. Htjela bi ženi pomoć da se ne zaljubljuje u tuđe ljude. Toliko toga ima, patnje, patnje. Koliki ljudi sada umiru, koliki stradavaju u prometnim i sličnim nesrećama. Koliki ljudi nemaju svoje sami su na svijetu, toliko je patnje, prijatelje, more patnje. I ti ljudi bi htjeli nekoga imati koji može pomoći. Jer tko može osloboditi od bolesti? Znaš šta znači kad čuješ imaš rak? Uskoro ćeš umrijeti. Znaš šta znači kad čuješ napušta te tvoja žena? Tvoj muž odlazi drugoj. Tvoje dijete se drogira. Umrla ti svekrva, to je još radosna vijest. Pa još i punica. Počinje život, jel? Dakle, kraj toliko patnje, čovjek želi nekoga ko će ga uzeti na ruke i reći ne boj se, odmorit ću te, ozdravit ću te, dat ću ti mir. A onda četvrti razlog zašto Boga tražimo. Svi smo krivi. Mi smo svi osuđenici na smrt, prijatelje. Nema ni jednog koji od vas nije osuđen na smrt. Kad će smrt biti izvršena? Možda sutra, preksutra, za godinu, dvije, deset, sve jedno, ali osuđen si na smrt. I to boli. A zašto si osuđen? Jer si kriv. A što si kriv? Pa sad što si bio zločest? Činio si zlo. Mislio si zlo. Govorio si zlo. Osjećaš se krivim, kriv, kriv. Još osobito vi kršćani katolici, vi ste najopasniji. Vidite, na ispovjed 100 puta, svaki prvi petak, jel? Džaba. Pita baku, bako, jesi bila na ispovjedi? Jesam, dite. Pa jesi ispovedila grije? Jesam, jesam. Pa jel ti je oprošteno? E, vidit ćemo. Šta ti nije uprostio? Je župnika, ne znam. Da li će onaj gore? A pa ako vi onda ne vjerujete u oproštenje grijeha, pa dite, drago, vjerujem, a tko je zna? Ti ko, što onaj kaže, ženo, uzmi kišobran, zašto? A nije Bogu vjerovat da neće pas kiši, kaže. Toliko ne vjerujemo da ti je uprostio. Bako, pa kad si griješila? Joj, kad sam bila mlada. Rekao, i toliko puta se ispovjedali opet, da, jesam. I opet ostalo. Rekao, bako, da teško biti baka, i to još katolikinja kršćanka. A mi kažemo, vjerujem u oproštenje grijeha, jel? I uskrsnuće tijela i život vječni, tako to je. Zašto lažemo? Ovako bi trebalo reći, vjere, ne vjerujem oproštenje grijeha, a vjere, uskrsim se tijela, vidit ćemo. Dakle, zato što smo krivi, tražimo nekog ko će nas obraniti. Jednog advokata, jednog suca koji će reći, nisi kriv. Vidite, zato treba Isusa Krista, zato ga neizmjerno treba. Da mi rekne, Tomislave, nisi kriv, ja ću uzeti tvoju krivicu. Ne boj se, ja ću izaći na sud mjesto tebe. Ne boj se, ja ću platiti sve tvoje kredite.
u što je to dobro. Njega si šta dužan, ja ću platiti, to je Isus. Sad je tvoj kredit. Vidite, a onda toliko drugih patnji, patnji koje nosimo u sebi radi ovog prošlog rata, mi u Hrvatskoj, cijela ta naša zemlja jadna tresla se od muke. Patnja zbog toga što ima toliko mržnje među nama. Zašto čovjek nije najvažnije biće među nama? Zašto čovjeka mrzimo, govaramo, tučemo, klevećemo? A čovjek je najdragocijenije biće, prijatelji dragi. Nije važno koje nacije, vjere, gdje, odakle, ne, svaki čovjek od istog oca, svi smo ista braća i sestre. Ali zašto se mrzimo? Zašto čovjeka ne ljubimo? Zašto ne razumiješ čovjeka? Zašto mu ne oprostiš? Zašto tako lako osuđujemo? Zato smo nesretni. Svaka tvoja negativna pomisao protiv nekoga razara stanice tvoga mozga, kažu neuroznanstvenici. Svaka tvoja negativna riječ razara tvoj mozak, tvoju dušu, tvoje misli. Ti sebe ubijaš. I onda kad ne znaš reći oprostite mi, ti ostaješ razore i niko i ništa. Dojadi mi mikrofon. Počnimo iz početka. Nadam se da ste razumjeli, imate stotinu i još razloga zašto smo ovdje večeras. Peti ili šesti razlog je o tome, ja imam samo sebe. Ja nisam ni ti, ni on, ni nitko. Šta će mi 7 milijardi ljudi? To nisam ja. Sve što imam, to sam ja. Ovo moje malo tijelo, ovo moje duše, samo sam to ja. I ako sebe izgubim, recite mi, šta imam? Ja sam sebi najdragocijeniji. Jer dok ja živim, dok sam ja živ, mogu činiti svakom čovjeku dobro. Mogu svakom pomoći, oprostiti. Mogu nešto dobro ostaviti za sebe ovdje. Da sljedeće generacije ljube se, cijene, poštuju. Jer to je najljepše. Čovjek nam je dragocijen. Samo čovjeka ne dajem. Ja trebam sebe. Hajde recite mi, tko može spasiti mene? Tko može spasiti mene? Tko može tebe spasiti? Tko? Kraj sve policije i vojske, kraj svi političara i koga sve ne, i oca i majka i svi. Tko će spasiti? Legneš največer ujutro se ne probudiš. Odnosno probudiš se na nebu. To je dobro, nisu pak. Ali nezgodno što si otišao, ali nisi se pripremio. Ništa nisi uzeo na put, sve ostavio ovdje. Tamo se pitaš zapravo, oj moj Bože, pa ko mi može spasiti život, kako ga mogu sačuvati, kako da ga razvijem do punine, kako da ne budem siromah ovdje, kako? Onda, svijetu toliko ratova, toliko ljudi koji te mrze, preziru, kritiziraju. Ko će me braniti i štititi? Ko će me sačuvati od prometne nesreće? Od koje kakvih drugih stvari, opasnosti, otrova, bolesti? Tko? Kako vidite, ono što mi zovemo Bog, možemo reći, stvorite Otac i Duh Sveti, dakle, onaj koji jedini je apsolutni bitak i postojanje, sam njega treba. Zato smo ovdje. I kad ja imam stvoritelja, prijatelja, ja sve znam i sve mogu. Kad je stvoritelj Bog sa mnom, onda vi ne možete ništa protiv mene. Onda moji grijesi meni ne mogu baš ništa. Onda meni ne postoji ni smrt, ni rak, ni nikakve bolesti. Onda sam ja vječan. Ali onda ja i znam odakle sam došao, znam kamo idem. Ja znam da je ovo moja zemlja, svaka zemlja moja. Ja znam da ova cijela kugla zemaljska moja.
ja pripadam mome ocu, mome stvoriti. I onda ja znam da smrti nema, da se vraćam ocu. Izašao sam iz njegova naručja i ulazim u njegovo naručje. Tako je dobro biti čovjek. Jedino što u životu trebam, to je on. Jedino što je može sačuvati život i sve drugo, to je on. Pokušajmo ostati makar jednu minutu i upravo to u sebi, temeljito pogledati. Zašto si ovdje večeras? Što ti ovdje večeras tražiš? Jesi li svjestan da cijelo tvoje biće vapi, nađi mi neko ko će me sačuvati? Neko ko je smisao, kako ja idem? Neko ko odlučuje što će sa mnom biti? Vidite, kad Boga imaš, sve imaš. Više nema zapreke. Onda sve znaš, odakle si, kamo ideš, što će s tobom biti. Ne znaš da si oprošteni grijesi, da možeš od svake bolesti odvojiti. Onda možeš uživati svakom čovjeku doći i podijeliti mu darove ljubavi i povjerenja da se ne boji. Sve je u tome. Pokušaj se samo sjetiti. Što meni znači stvoritelj svijeta? Jesam li svjestan da ja postojim samo zato što on postoji? Jesam li svjestan da ima netko, to je jedna jedina osoba koja me totalno voli? Jer Bog nema potrebe misliti na sebe, samo na mene. I Bogu si ti jedan, kao da nikog drugog nema, toliko te ljubim. Pokušaj malo upiti u sebe večeras, ja sam ljubljen, ja sam željen, ja sam voljen. Ima netko i ja ga moram naći. Udaljili su me ljudi od moga stvoritelja, od moga početka. Od moga Isusa iz Nazareta. Vratite mi moju kuću, moj dom, moju budućnost, moju sigurnost. To je to. I ako to večera shvatiš, i ako to doživiš, uopće ne trebaš više biti ovdje. Sutra ne trebaš doći. Kad bar niko ne bi došao, što bi ja bio dobar. Ja bi onog put u Zagreb. Vi znate da stablo bez korijena ne može. Stablo bez korijena je mrtvo. Korijen tvoga života, to je stvoritelj. I kao što se korijeni stabla ne vide, ako se vide, onda će se osušiti. Oni se ne vide, ali stablo raste iz te nevidljivosti. Tako i ti ne vidiš Boga i stvoritelja, ali iz njega rasteš. U tvojim korijenima on. U tvojim žilama teče njegov sok života. I to je ono što pokušaj večeras to doživjeti.
vrijedi i novac i banka, kad toga se svega umire. I 5 auta i 10 vikendica i 2 kuće, šta ti vrijedi? I 10 žena i 50 muževa. Kaj ćeš s njima, ko će ih prehraniti? Šta vrijedi imati ovo i ono u životu? Ako nemaš njega. Gospodnja je zemlja i sve na njoj. Sve što trebaš. On. I ko te pozna? Samo te on pozna. Niko, ni ti sam sebe ne poznaš dovoljno. On te zna. Što je to dobro s njima, vidite, poludi čovjek od sreće. A sada kao drugo, daj tome Isusu, stvoritelju, koji te je htio i želio i volio, daj mu se ono što te priječi do njega. Recimo svoje grijehe, osobito one teže. Evo ti Isus. Pazi, Isus dolazi s anđelima, sa 2 anđela sa velikom košarom i kaže, koje mi grijehe imaš dati? Ti samo u njegovu košaru stavi. Ogovarala sam, ljutio se, psovo sam, prevario sam, ukrao sam, ejoj, kuću ti. A moram i ono reći. Jo, ne bi ti još, šta ću ako žena čuje, šta ako muž čuje, a šta ako dica čuje, a još ako župnik čuje, ja o meni. Gospodine, evo, sve, sve, sve. Od oholosti i škrtosti, od bludnosti i preljuba, od laži i ogovaranja, od ljubomore i zavisti, od ruganja, od svađe, od lijenosti. Evo ti, gospodine, sve ti dajem, evo ti moje grijeh. Evo ti moje krivice. To sam ja. I samo gledaj kako Isus uzima i kaže, baš ti hvala. On odnosi, tvojih grijeha nema, što je to dobro. Ali pazi, stavi konkretno, osobito teže stvari, konkretno stavi. Evo ti, evo ti, evo ti Isus. Sad gledaj kako Isus donosi svoju krv, svoju smrt i kaže, evo ja dajem svoj život za tebe, ne boj se. Tvoji grijesi ti ne mogu ništa. Sad si opran, čist si. Moje krvi je opran, moje ljubav je opran, ne boj se. Ja garantiram za tebe. Čuj to u tebi, ja garantiram za tebe. Doćeš u nebo. Mi ćete svi doći u nebo, mi ćemo se gore vidjeti. Nema netko da mi sada i očistilište kuda nema radnim putem. Točno autoput vodi u nebo. Očistilište nešto onako grbavo. Upakao, u čega nema. Vode svakaki put, tamo nećeš ni slut. U nebo. Kamo gledaš, tamo ćeš doći. Nemoj se uputiti u Sombor, a biti okrenut prema Budimpešti. Ode ti. Znači, nebo. Idem tamo. Nakon toga dolaze opet Isus sa još jednim anđelom i košarom i kaže, koje te brige i bolesti i tjeskobe i depresije muče, reci. Jesi htio ubiti? Kako možeš to činiti? Ako sebe ubiješ, reci mi, što još možeš imati? Što možeš dati u zamjenu za svoj život? Hajde, stavi sve svoje bolesti, tjeskobe, besmisao, muke, svoje plačeve, svoje boli. Stavi u tu košaru drugu. Reci, evo ti Isus. Koje bolesti imaš? Osobito vi koji ste prešli 70-u, nema bolesti koje nemaš. Do 50-te svi te pitaju te šta boli, a posle 50-te te šta ne boli. Daj Isusu, sve što te muči, ne boj se, nek se on brine. Nek znaš da ne nosiš sam, to je prevelik teret za tebe. On će preuzeti. Ali reci mu koje bolesti, koje muke, koje te skobe, što te muči, što ti ne da spavati. Zbog čega ne možeš pogledati
sa braćom druga u oči? Zašto ne možeš svoje bivše prijatelje u oči pogledati? Šta se dogodilo? Reci to. Očisti svoju dušu, ne boj se. Gledaj kako Isus donosi. Košar ti stavljaš unju, neko to ode kaže, odoše tvoje bolesti. Onda gledaj, košara sa grijesima nema više, tvoj griha nema. Što nemoj više konobaka govoriti, a tko zna. Ošao Isus sa košarom i spario tvoje grijehe. Stavio ih na križ i uništio. Nema ih više. Ti žao što nemaš grijeha. Joj, vidim da svi uživate u grijesima. Samo ja bez njih. Nema krivice, nema, niko te neće pitati više. Ovo dok sada je rješeno. U budućnosti, nakon ovog seminara, ako opet budeš griješio, ješ na ispovedi, opet gotovo. Ako nećeš opet vjerovati ispovedu, doće Ivančić opet, nema druge. Bitno je da ozdravimo prijatelje, potišti do razara. Svaka negativna misao, zlo, grijeh, razara mozak. Neuroznanost je doktor Amen, čitajte knjigu, pa onda razni drugi, imate ih niz. Svrto doktor Kandel, dobitnik Nobelove nagrade za istraživanje mozga, kažu, kako je to užasno. Negativna misao razara, pogotovo riječ, pogotovo djelo. Mozak se samo razara, ko neka stara kuća, ruši se. Ali isto vrlo kad misliš pozitivno, govoriš pozitivno, ono se izgrađuje ponovno. Milina. Pokušajte upamtiti te stvari. Da ću vam nastaviti večera sve reći što vam treba, sutra ne moramo imati seminar. Prek sutra ćemo jedino doći na misu, biskup će imati misu, s njima odslužiti i ići doma. Jer ovo mi je bitno što vam sad kažem. To ti nisi sam na ovoj zemlji, ima netko koji je u tebi, kraj tebe i za tebe. Taj netko. Zbog njega smo tu i na svakoga od vas misli, kraj svakoga je od vas. I taj netko uzima tvoje krivice. Niko te neće suditi. Uzima tvoje grijehe, uzima tvoje bolesti, uzima tvoje tjeskobe, uzima sve što te muči. Pusti ga. On će odgovarati. Imaš velike kredite, on će ih platiti. On je Boga stražio. Rekao da u kući njegovog oca ima puno stanova. A ti si možda još negdje u podstanarstvu. Idemo k njemu. Vidjet ćete sve drugačije kad postanemo normalni ljudi, kad mislimo normalno. Samo malo se digneš iznad zemlje, samo za visinu tornja, već je pogled drugačiji. Pogledaš u zemlju, u svoj stan, u svoj namještaj, pa u svoje brige, pa postaneš depresivan, pa se ubijaš. Gledaj malo više. Tako se rješavaju problemi. To je to. Broj. Kakav prijatelj je Isus broj 12? Thank you.
rekli sve. Sad izvolite sjesti zasluženo. Apsolutno je danas znanstveno, dakle znanstveno jasno da Bog postoji. Ateizam je zapravo neznanstveno. Ateizam je zapravo ideologija. Biti ateist zapravo znači biti u zabludi. Toliko znanosti kažu, dakle, jer znanost točno otkrila, često puta pitao, kaže, ko da ga pipam, bilo astronomi, bilo neuroznanstvenici, bilo biolozi, na jedan čudesan način otkriva i stvoritelja. Tako da je totalno jasno. Ako išta postoji, postoji. Znate englesko, dobro se učilišni profesor Dawkins koji je napisao onda knjigu da Bog ne postoji se oče. Tak su ga slistili na televiziji i drugdje da je rekao, pa nisam ja mislio. Ali ako ste čitali njegovu knjigu i na knjizi piše Boga nema, ali ja još nemam dokaza da njega nema. Što se pametan, se učilišni profesor, nemaš dokaza, znaš da ne postoji. Tako da zapravo ateisti su prije svega ljudi koji puno pate, trpe. Oni ne bi htjeli biti to. Vidite, ateist znači ne znati kamo ideš, ne znaš zašto živiš, ne znaš što je u životu važno, ne znaš čija je ovo zemlja, ne znaš odakle svemir, dokle seže, gdje zemlja stoji, zašto ova okrugla zemlja jedina koja drži život, zašto svemir nigdje života, zašto tolike užasne ognjevi, vatre, temperature, šta je to? Što je svemir? A zamisli čovjeka, milijun milijardi stanica imaš u sebi. Čovječe, tko si ti? Meni je fascinantno ako gledat ljude. I gledat, svako od vas je pojedinac. I vidim cijeli, kod da si cijeli svijet ti? Gled, noge, ruke, glava, ovo. Ništa, sve drugi svijet je tamo, ali ti ovdje. I donosiš u sebi sebe, misli, riječi, djela, kreativnosti, sposobnosti, karakter, moralnost. Tako me to fascinira. Tko je to čovjek? Ti u sebi nosiš materiju, mrtvu materiju, nosiš u sebi psihičku materiju, nosiš u sebi biološki život, nosiš u sebi duhovni život i božanski život. Sve u to malo tijela. I zato kada spitam, kako mi možemo razgovarati sa stvoriteljem? Zar je moguće susresti Isusa Krista? Zar je moguće biti i razgovarati i čuti stvoritelja i njegov glas? Da biste to razumjeli, morate znati nešto što znanost tek sada otkriva, a to je ovo. Ako samo znate psihologiju, nećete nikad moći vjerovati u Boga. Psihologija je niža razina, to je životinska razina. Ako znate samo biologiju, to je još uvijek razina biljki, biološka. Niste čisti duh, to su anđeli. Tko je čovjek? Čovjek je duhovna duša. Čovjek ima dušu, dakle i psihičku i somatsku dušu, vegetativnu, ali ta duša, jedna i druga su prožete sa duhovnom dušom, sa tvojom osobnošću. Ti za to razumiješ, ti shvaćaš, ti gledaš ono što psihologija proučava, to si ti. I to je duhovna dimenzija. Duhovna duša, po tome si čovjek. Zamislite, opće znanost do sad nije to proučavala. Antropologija je tako nerazvijena da je to tragično. Opće nisu opasne bolesti fizičke, ni psihičke, najgore su duhovne. Zamislite, samo kad te savjest peče, zamislite, samo kad ne znaš šta bi od svoga života, nemaš smisla života, i neko te povrijedio, tebi je tvoja osobnost, ti na sebe navlačiš stotinu bolesti. Od stotinu bolesti danas je totalno jasno, 70% bolesti nastaje na duhovnoj razini. Jer te boli savjest, jer ne vidiš smisao života, zato što te neko povrijedio i dostojanstvo tvoje pogazio, to te muči. To boli užasno. Kad te neko obespravio, neko ti užasne riječi rekao, neko ti rekao da ne vrijediš, neko te spreman ubiti, pa to je užas. Da se osjećaš zapravo da te nema. I to boli. To su onda najteže bolesti. Iz toga nastaje sve vrste neizlječivih bolesti koje imamo psihičke i somatske, dakle tjelesne,
sve se zapravo imaju uzroke na duhovnoj razini i tu se jedino mogu liječiti. Ja imam puno iskustava, recimo, samo u jednom segmentu, da ljudi koji su imali rak, kad su išli oprostiti mnogima koji su ih povrijedili, rak je otišao. Sjećam se jedne gospođe koja mi je došla da ide sutra na operaciju, na grudima ima rak. Pitao sam ju, pa jeste vi na mojoj seminari? Jesam. Pa jeste slušali da sam rekao, ako oprostiš, da rak obično nestaje? Jesam. Pa jeste oprostili? Jesam. I opet idete na operaciju? Da. Gospođo, to je nešto nije u redu, ajmo vi to malo pogledati. Onda sam rekao, ajde probajte malo gledati. Kad ovako gledate, kome još niste oprostili? Ma ja sam svima. Jo, gospođo, nemojte, pustite mene da kažem. Pa ajte, kažem. Pogledajte, idite od jedne osobe do druge koje poznajete i tamo gdje osjetite kad gledate tu osobu u duhu, kad se sjetite nešto od štrecne, zaboli, ne bih htjela s njom ili s njime. I pronašla je tu osobu, rekao, ajmo sad probati oprostiti. Joj, ne ide. Ajmo još, ne ide. Onda sam joj sve, to ću sutra još prikazati kako se može oprostiti, jer oprostiti je strašno teško. A sudbinski si vezan na oproštenje. Ako ne oprostiš, u tebi ostaje mržnja, tjeskoba, muka, najgore bolesti. I tu večeru ne uspjela. I sutra dan, evo nje opet na večer. Šta je, gospođo, niste na operaciji? Ne, kaže, što je? Pa došla ja doktoru, kaže, on gleda mene, kaže, vi ste došli na operaciju. Ja kažem, da, ajde da vidimo, kaže. Gledam redim, gospođa, a gdje je to što moramo operirati? Vi ste rekli, pa imate, pa je, kaže, piše u nalazu prije mjesec dana što smo napravili, da je rak tu i tu. Pa sad ga nema. Šta ste napravili? Ja ne znam, kaže gospođa, pa ništa, šta bi napravili. Ma nešto ste morali napraviti, pa kud je rak ošao? Pa ne znam ga. Onda iz priče, kaže, bila sam kod profesora, Ivan Šano je rekao to, da napravi, ja napravi. Zamislite. Vi ste tu jednu tešku zapravo, teški mehanizam krizni koji je mučio vašu dušu i razarao ju. Vi ste to maknuli. Sam ste u jednom danu, vi ste ozdravili. A drugi razlog za takve teške bolesti, došla mi gospođa, mlada, 38 godina, sa troje krasne male djece. Bila je čak u Nazi, dakle u Americi, tamo su ju pregledavali i rekli nema spasa. Metastaze su po cijelom tijelu, ne postoji mogućnost da se spasi. I jedan me svećenik molio da ju primim i kad je došla k meni, sjećam se, bilo je zimsko doba, ušla je u sobu i sjeli smo, onda pitam gospođu, rekao, što je gospođo, teški rak, kaže, uskoro bi trebala umrijeti, a imam troje djece. Vidite šta da radim? Prvo moje pitanje je bilo ovo, gospođo, jel vi želite ozdraviti? On kaže, pa ne znam. Pa kako to rekao ne znam? Zašto ste došli k meni? Zašto da idete u bolnicu? Pa ne znam, ja sam kršćanka, ja sam katolik, ja ne znam da li Bog želi da je ozdravim. Jer kaže, nekad mi svećenici propovijedaju da je dobro ako patimo, da onda ćemo neke stvari rješavati, kaže, i riješiti s njim. Da upatite, ako neke stvari vidimo, rekao, tako, onda patite, rekao, ko vam krije? Ko gospod, imate troje male djece, da. Djeca trebaju vas, da. I vi niste sigurni da trebate živjeti. Ja kažu, šta da radim? Ako vi ne znate, ja ne znam, šta ćemo razgovarati dalje? Morate se odlučiti, želite li vi biti zdravi? I recite pred Bogom i pred ljudima, ja želim biti zdrava. Zato što ja želim živjeti još. Ali zbog moje djece želim. Zbog mog muža, posla. Stane, spustio sam jednu tri minute. Kaže, uspjela sam, kaže, kao da osjetila onda nešto skliznulo. Drugi korak, rekao, gospođo, šta mislite, da li Bog želi da vi ozdravite ili da umrete? Joj, pa ne znam, uvijek su me učili Božja volja. Rekao, šta vi mislite da je Božja volja da vi umrete? Da vas je Bog stvorio da vam troje djeci i sad želi da vi umrete? Gospođo, pa vi ste zločinac. Joj, kaže, zašto? Kako možete Boga tako optuživati da je on tako zločest? On je apsolutno dobar, on samo želi dobro.
Ma sloj, rak i bolesti nisu nastali zato što je Bog dao bolest. Bog neće bolesti. Ma zato što postoji zlo u svijetu, što smo mi zli. Čovjek je u pitanju. Čovjeka promijenite, cijeli svijet je dobar. Od istočnog grijeha pa do sada, tko od vas, tko od vas bez grijeha? A ti grijesi razaraju tkivo cijelog čovječanstva. Nevina djeca ne trpe zato od bolesti što bi Bog njima dao bolest. Su gluposti. Bog želi spasiti. A zato tko zna, roditelji, prijatelji, ovi, oni i tako dalje su bolesti, ta bolest jednostavno tim grijesima ide i razara malu djecu, nevinu, čistu. I to je tamo jasno. Pa što da radim, rekao, to što ja vas pitam, gospođu. Šta mislite, jel Bog želi da mi ozdravite ili ne? Šuti, ona šutim ja. Rekao, gospođo, ste vi katolik? Jesam. Jeste kad čitali evanđelja? Jesam. Jeste čitali kako je sliječio svaku bolest i svaku nemoć? Jesam. Pronađite mu u 4 evanđelja, makar jedan slučaj, da Isus nekoga, komu rekao, gospodine, ćeš me ozdraviti, da Isus došao i rekao, ne, za tebe je bolje da umreš, pa ćeš doći prije mene. Kaže, nisam to našla. Pa onda, odakle vam ta ideja da Bog želi da vi umrete? Kad sam ja to sve ispričao, ne da gospođa skinu jednu vestu. Za toga drugu, pa treću, hore, ko striptiz. Meni je neugodno. Prije nego ona počne dalje, ja pitam gospođo, šta je? Kad ste vi to rekli, kaže, meni tako postalo vruće. Evo, to je ozdravljenje. Meni je postalo tako vruće. Bog želi da ja budem zdrava. Da! I ja želim zdravlje. Da, gospođo! Evo da ona kući. Koliko takvih primjera, braćo moja, ima? Mi smo krivo obaviješteni. I zato je nova evangelizacija u tome da postanemo kršćani. Dosta je tog poganstva. Bog želi, ne znam ja, Bog daje bolesti, Bog ovo. Pa dajte gluposti. Ako je Bog takav, hvala vam lijepo, ja prestajem naraz biti vjernik. Postat ću ateist. Moj Bog je samo ljubav, samo dobrota. Moj Bog se rasplače kad sam ja bolestan. Moj Bog se rasplače kad ja sagriješim, kaže, to misle, zašto, od idemo brže popraviti. Moj Bog me ljubi, moj Bog uživa kad sam ja zdrav, moj Bog uživa kad ja vozim auto, moj Bog uživa kad ja plivam u moru, moj Bog uživa kad ja vam ovako govorim o što. On kaže, samo još jače, tek čuju. Moj Bog je sasvim drugačiji, prijatelj, da. Ma nema drugačijeg Boga. Bog koji može dati tebi neku bolest, to nije Bog, to je đavo. Bog koji želi samo da dođeš u nebo, taj pravi Bog. Bog koji može tebe baciti u pakao, to je đavo. Bog nije stvorio pakao, nije stvorio čistilište. To su naši grijesi stvorili. I kad god smrtno sakriješ, ti si u paklu. I kad se pokaješ, izlaziš iz njega, još do smrti. To će nema problema, prijatelj. Ali moramo te postati kršćani, zato smo ovdje. Vi patite zato što ste pogani. A ja s vama, ne bojte se. I ja sam takav. A znam da svaki dan moram krenuti za Isusom Kristom i znam da je istina tamo. I vidim da su svi ozdravljivali kraj njega, da su svi dolazi u nebo. On je Petar, obični ribar, čovječe, sad on prvi papa. I vrhunski, sveti Peru. Stavimo ga na Petrovo, jel? I pravi se važan. Vidite, to Bog želi. On je desni razvojnik, cijeli život radi u lopovluki, ubijao i krao i tako dalje. I šta se mu kaže? Isuse, sjeti me se kad odeš svoje kraljestvo. Kaže, danas ćeš biti u raju. I eto ti sveti dizma, ne samo da je došao u raj isti dan, bez da se krstio, bez da se ispovedio, bez da je bio na ovakvom seminaru. Uopće ne. U nebu, aj sati. I ne samo da je u nebu, nego je sve, sveti dizma se ovo zove. Eno, mi imamo tamo na kapelu gdje ja stanujem u Zagrebu, imamo njegovu finu kapelicu. I svaki dan, kad je podne, zvoni ta kapelica, dizma isto daje glas od sebe. Vino zvono ima i vino smo uredili. Moji kolege tamo, prebendari. Milina, sve je drugačije, prijatelj. Mi patimo zato što smo krivo obavješteni, krivo informirani, jer ne čitamo evanđelje. Prestanite čitati Stari Zavjet, prestanite čitati Pavlu i poslanicu. Do Božića čitajte samo evanđelje, najprije da upoznate Isusa, evanđelje u Isusu gore. Onda ćete poslije i poslanice i sve druga, onda preći na Stari Zavjet, ćete ga bolje razumjeti.
ali najprije Isusa. Isus spašava. Ne spašava ni Jona, ni Mojsije, niti Jošua, niti Adam, ni Eva, ne. Samo Isus. Dakle, s Bogom se može divno razgovarati i može ga se čuti i razumjeti zato što imamo duhovnu dušu. Duh, znate šta je duh? Bit duha je sloboda, kažu znanstvenici. Duh je slobodan od prostora i vremena. Ti si duhom sada i kod kuće, i na čitavom svijetu, nema gdje te nema. Ali tijelom i psihom si tu i može biti samo tu. Ti si vezan prostorom i vremenom, ti si sada samo tu, sad ne možeš biti u Americi. I ti si ovdje, dakle, i sada, vremenski i prostorno, ti si zapravo vezan. Ali duh je slobodan. I zato čovjek može misliti, govoriti, stvarati, graditi, vidite kakve smo gradove napravili, kakve strojeve, motore, što sve ne možemo, letimo u svemir. Zato što je sloboda duha. Životinje to nemaju, imaju psihu, savršenu. Svinja ima psihu, da je milina, mozak, veći nego ti 100 puta. A te konji. I slonovi. I ništa od njih. Ne znam napraviti ni, da ne kažem, ni jednu ciglu, ni kamen, ni ništa kamen da bi napravili kuću ili ovako kao mi. Čovjek je velik zato što ima duha. Dakle, prvo bit duha je sloboda. I zato što si slobodan, zato možeš s Bogom. Bog je apsolutno slobodan. Tvoj duh hvata njega, to znači, zato što imaš antenu, imaš sposobnost da razgovaraš sa stvoriteljem, zato možeš razgovarati. I znate gdje je problem vaš? U tome što puno molite. Ne samo to, nego u tome što krivo molite. Ma ne samo to, nego u tome što samo govorite Bogu dok molite. I ne dopuštate da on vama išta rekne i da vam daje. On stalno tebi kaže, evo ti ovo što tražiš, a ti zrama ljudi ti puna gospodine stavar, evo ti, svjeta mani pek Božem, evo ti, oče naš koji sred bez Boga. Šta želim reći? Učimo ono kako Evanđelje kaže, kako Isus kaže. On kaže, kada molite, vjerujte da ste to već dobili. Zamislite. Mene to fascinira kad sam to čitao. Bio sam svećenik i teolog i sve, no nisam shvaćao to. Kad mi to došlo do svijesti, kako sam lijepo moliti, sve s njim razgovaram bez brige. Kad sam shvatio čija kaže, mi smo se boli me. Što, glava? Kaže, dobro, dao sam ti novu glavu, dobro. Ako ja opet me boli glava, kaže, čekaj, šta ti, tu je glava. Dakle, problem naše molitve nije u tome da Bog ne čuje, pa neće, pa ti onda devetnicu, pa krunicu, pa 100 krunica, pa 200 očenaša. Kao da Bog gluh, znate, a neće da ide liječniku, da se liječi, hoće. Nego je problem samo u tome što smo mi nevjernici. Isus mi je dao, a ja to neću da unesem. Isus kaže, stojim na vratima i kucam, ko mi otvori ući ću k njemu. A ti za vrata vičeš, Isuse da, on kaže, pa zaključano, ne mogu. Onda on ode, ostavi tvoje zdravlje ispred vrata, a ti nikada otvoriš da uzmeš to. E, to je problem. Nego opet vičeš, oče naš koji sam, evo skažem, dao sam ti, oče naš koji sam. Kaže, ota sebecki, pa manite ga. Prijatelji, sve drugače, želim ovako u humoru da lakše shvatite. Jer kada preozbiljno govorimo, da stvari nam ne sjedno onako, ovako s njim dobro voljom, to ulazi u nas. Ljepota molitve nije u tome da ti puno govoriš, da što više šutiš, ali da ga slušaš. I kaže, kad molite, ne prebećite. Nećete zbog mnoštva riječi biti uslišani. Ja sam to doživljavao doslovno, prijatelj. Oče naš, pa opet oče naš, a ovdje se već kaže, pa prije si mi rekao, šta je opet? Pa kaže, e, moram izmoliti 7 očenaša, rekli smo u Međugorju. E, kaže, onda ide u Međugorju, pa on mora nekog drugog Boga. 1 očenaš, dosta. Kaže, Isus, zna u ta sam vijeski što vam treba, šta morate se opet govoriti? Zašto toliko riječi? Onda sam učio. Poprosite.
Ona se naučila polako slušati ga, slušati ga, slušati. Znate kad sam naučio moliti? Kad sam ovako, kad kažem, oče, znam, on je tu, joj se smiješi. Ne može otac nebeski ne biti negdje, jer je apsolutni duh, a duh je posljedno. Apsolutno. Kad sam najprije postao svjestan, kad ti mene gledaš, te ljepota. A onda drugo, kad sam, dok sam govorio, oče naš jednom, ja sam samo mislio, oče, ti si moj tata, pa što ja imam problemu? Sveti se ime tvoje, pa daj, moje će ime biti to na svijetu. Dođi kralje se tvoje, pa ja osnovu dobi, ja budem kraljevića ti kralj. Budi volja tvoja, to znači nek se ispuni sve što u evanđelju piše, ono dobro, nek samo bude dobro, to znači volja tvoja. Na užitak. Dakle, moliti ispravno znači govoriti oče naš, istovremeno gledati Oca nebeskog u oči, istovremeno slušati svaku riječ oče naša. Jer to je Isus prvi molio, to On moli. Otac nebeski je prvenstvo njegov otac, ja sam adoptirano dijete Bože. On moli, ja slušam kako On moli. Ja slušam svaku riječ, zašto je rekao tako? Oprosti nam Boge naše, krukne svaki dašnji dalje nam. Daj da ne padnem u napast, daj mi izbog ozva. I kad tako moliš, onda si pravi. Jer gdje je cijeli problem molite? U tome što mi volimo tako kao čovjek koji je kupio aparat za usisivanje prašine, ali ga nikad ne uključi u struju. Donesem sobu i onda vidim ne radi. Ono brže javlja tamo trgovini, molim vas, onaj vaš aparat ne radi. Kaže, pa kako ne radi? Evo ja dolje u sobu, kaže, hoću li se prašine, ništa. Pa dobro, se uključili u struju, u kakvu struju? Pa u struju! Zašto struju? Kaže, pa ja sam kupio aparat. E, aparat može jedin koji struji. Ma nemojte. Znači, ja još trošim struju za vaš aparat. Gledajte. Ako vi hoćete dobro moliti, ne morate se uštekati u struju. A uštekat se znači biti sabran. Ja govorim sve moguće Ocu nebeskom. Drugo, ja izgovaram njegove riječi, ja ih slušam. Ja o njima razmišljam, ja ih razumijem. I one me čine sretnije. To znači uštekat. Sad ako si rastrešen, ne vrijedi ti molitva. Ne vrijedi molitva, to nije molitva. To je brbljanje. Isus je to rekao daleko gore, ne blebeći to. Ja tako je grubo rekao i opet mi ne razumijem. Ne morate puno riječi. Ja sam tako lijepo doživio jedan puta. Bio sam u teškoj krize, svoj molim da se kandidiram za rektora sveučilišta u Zagrebu. Kuću ti ja, rekao, pa ja držim seminare okolo i sad nek ja idem na sveučilište držati njima seminar 4 godine. Biti sveučilišni rektor. Ja molim se, molim, mada sam gost, molim, sjećam se na dvorištu, molim Krunicu upravo. I negdje dođem do sredine Krunice i točno se sjećam ovako, kao sad da sa strane čujem Gospin glas. Tomislave, ne molim te, prestani, molim da ti nešto kažem. A ja ni 5 ni 6 kažem, Gospod, čekaj dok završim Krunicu. To me je posle učinio nesretnim čovječem. Pa Krunica nije magija. To nije ništa moraš izvoditi pa ćeš nešto dobiti, glupost. Pa Krunica je prostor kroz koji ja komuniciram sa Gospodom. Kada sam stao, kad mi je onda počela ona govoriti, ja posjećam se velika Gospa, otišao sam u šumu tamo na veselu Davor, 7 km, onda si išao iz bicikla pa vozim bicikl kraj sebe. Kaže, Gospo, govori mi, danas je tvoj krasni dan, dan tvoga uskrsnuća. Do Davora mi je tako govorio, ja od toga dana živim. Još prošlo 30-40 godina. Molitva je kad ti slušaš Boga i njegov glas u sebi. Jer ti ćeš ozdraviti od onoga što Isus tebi kaže, ne od onoga što ti kažeš. Onaj slijepi od rođenja nije ozdravio zato što je rekao, Gospodine, ja bi ozdravio. Nego što je Isus rekao, budi zdrav. Ja progledam. Progledaj, ja progledam. Ustani i hodaj, ono je tamo ustani i hodaj. Uzmi svoju posao, ljudi kući. Ono što Isus kaže, to te ozdravio, a ne tvoje molite. I zapravo što duže moliš, što više moliš, to odgađaš Božju stranu. To pazi to što kaže drugi Vatikanski sabor, a Isus, ono više razgovara sa Otcem. Bit molitve je da je to razgovor sa Bogom. U razgovoru ja nešto kažem malo, ali daleko više slušam. Jer njegove riječi mene mijenjaju.
njegove riječi me ozdravljuju, njegove riječi čine čuda, ne moje. Ne postoji molita svete Hildegarde, svete Brigitte, svetog ovog, svetog onog, pa ćete ozdraviti. To je magija. To je samo srce otvoreno. Ja razgovaram s tobom svojim očima. Zato što imate duha, možete razgovarati s Bogom. Tako fascinantno. Bi duha je dakle sloboda, ali bi duha je svijest. Pazite, duh je svijest. Dok si svjestan. Kad si rasrešen, nisi svjestan. Bezbroj stvari koje si učio na fakultetu, u srednjoj školi, osnovno, zaboravio si. Nisi toga svjestan i ne možeš time služiti. Da ti je kao da umireš od jedne teške bolesti. Lijek je u ladici, ali ti zaboravio da on u ladici. I ti umireš, a lijek u ladici. Strašno. Zaboravite. A vjerujte mi, najteže se sabrati. Najteže se sabrati. Niko od vas, probajte, ne može izvoliti cijeli očanjaš sabran. Ne možeš. Cijeli život vježbaj. Nećeš uspjeti. Jer đavo dolazi i odnosi sa vrancu. Ne dati. Ne možeš. I probajte, čim izvolite drugu, treću rečenicu, već ode. Ode očanjaš. Sveti Bernardin iz Kleroa je tako putovao konjima, ono je u 13. stoljeću, 12. stoljeću, putovao sam svojim subratom na konjima, jašu njih dvojca, i onda razgovaraju o molitvi, i onda sveti Bernard kaže, znaš subrat, nemoguće je sabrano moliti. Koliko ne kažu ove, ja mogu. Ne možeš, sve onda njemu tumači, zašto, kako, Isus sam kaže, djavo od vas uzima riječ. Pazite, pročitate nešto iz novina, prujučate svima, to ne možete, ne zapamtite. Gledate televiziju, slušate radio, to zapamtiš. Ali probajte misliti što je bilo u propovjedi prošle nedelje, nećeš zapamtiti. Što je bilo danas na misli, ako si bio ujutro na misli, što je bilo evanđelje? Nema ga. Užas. Čitaš sve to pismo, pročitaš jednu rečenicu, trebaš, čekaj, šta sam pročitao? To je samo kod evanđelja. Jer to je riječ života i zlo dolazi da ti uzme tu riječ. I tu moraš boriti se da ti ne uzme. I dakle, dok su njih dvojica tako putovali, sveti Bernardin tumači svom subratu, kaže, moj ovo, moj, kaže njemu, Bernardin, pazi, evo, daću ti moga konja, ako uspiješ očenjaš izmoliti sabran do kraja. O, oču, kaže, i firom krene, i oče naš, koji si na nebesima, sveti, sve ime tvoje, dođi, kraljeste tvoje, onda se okrene, bratu, kaže, a i sedlo? Kada drugo je narodni, e si vidio? Ode očenjaš na sedlo. Zato vidite, to što mi zovemo molitvom, to je brbljanje. I to je lako. 5-6 očenjaša, ne. Ali prva jedan očenjaš, a ovako sabrano. Dobit ćeš i konja i sedlo, garantiram. Probaj sabrano, pa ćeš vidjeti. Ali istovremeno vam kažem, kad vi s Bogom uspijete razgovarati, to je, vi njemu zapravo otvarate vrata. Ono može sve tada učiniti, sve najgore što možeš zamisliti. Zato je molitva u kojoj slušaš ga, u kojoj se sabiriš, trudiš se da čuješ njegovu riječ. Najljepša molitva, to je uvijek uslušana. Ovakve molitve kakve mi molimo, to još nisam vidio da neko usluša. Koliki su bolesnici pomrli, ma svi pomrli. Molimo za njih, pa moli očenaš, pa moli još jedan, pa u crkvi molimo očenaš, pa deveticu, sjećam se, ono, deveticu, treći dan devetnice, onda idemo od tog bolesnika, da smo molili za njega, a jedna osoba kaže, a eto, kad bi Bog uslišao, eto, jer ono, zašto moliš kad ne vjeruješ? To je grozno. Kad molite, vjerujte da ste već dobili, tako kaže moj prijatelj iz Nazareta. A ti to ne vjeruješ, nego kažeš, o, Isuse, to si ti rekao, ja ću izboljiti 7 čanče pa ću vidjeti. I 20 zdrav Marija pa ima Gospa, Bome nek se rasporedi gdje treba. Gospa kaže, pa je, dobila sam tvoje glasove i riječi. Ali sve su prazne, kaže, po prazne košare. Nema srca unutra, nema tebe, nema svijesti, to nisi ti. Nije tvoja osoba u toj moliti. Šta ću s time? I Gospa baci na smeće, to je tvoj moliti. Anđel kaže, to je molitva, Gospod, to nije. To je brbljanje nije. Ako naučimo večeras to još, komunicirati sa stvoriteljom,
sve se nauči. Jer bit je zla u svijetu, da đavo grije i zlo u svijetu kida sve naše konce sa stvoritelja. Jer kad smo mi sa stvoriteljem, onda nam niko ne može ništa. Čim smo odvojeni, onda smo prijemni i grijeha, i zla, i ljudi, i bolesti, i smrti. Samo s njime biti. Molitva je čude za stvarnost koju nam je Bog darovao. Isus je molio, odlazio rano ujutro i kasno, do kasno noć molio. Uspijem se na brdo pa molio. Preobrazio se kroz molitvu. Uče apostole koji su znali te kako dobro moliti starom zavetu i psalmi se učio ih moliti, kako se to moli. Rekao mi ovako moliti. Sveci kroz povijest su postali sveci kad su prestali brbljati, a počeli sabrano govoriti molitvu i slušati nakon toga. Znači koliko to je tužno? Kada ja kažem, Gospod, čekaj dok ja izvonim još do kraja kruga. Ono kaže, ha, to. Sveti Josip, treba večeru, moram ja ići. Može to tako. Neko nam čeka da ga završi kubicu. Poslije, a, Gospod Isija kaže, ošla ja. Imaš mobitel? Nemam. Dobro, moramo se šaliti, ali da smo shvatili bit stvari. Naša sudbina kao čovjeka je samo jedna. Stvoritelj, Otac nebeski. Onaj koji me stvorio, njega treba. Drugo, da bi se to ostvarivalo u svoj punini, da treba naučiti s njime komunicirati. Molitva je jedan način komuniciranja s njime. Ja njemu govorim. A čitanje Evanđelja, psalama, to je njegov govor meni. Ja to moram slušati, a ne izbrljati. Ja slušam njegovu riječ. Tako je, to je razgovor s Bogom. Ja govorim njemu, onda on govori meni. Kako se događa čudo. Probajte večeras, ćete sad malo probati. Pa joj, nitko ništa. Koga ja to imam ovdje? Sve neke ateisti. Ništa, barem će poslati kršćan. Pokušajte se sabrati. A to znači, sam biti svjesni. Sve moguće stvorite je to. Ja imam, dakle, besmrtnu duhovnu dušu. Ona je sposobna da mogu komunicirati sa samim stvoriteljem. Ona nema granica, ona je cjelovita. Ona je transcendentna. Sve može obuhvatiti. Sloboda u prostoru vremena. Ona je moja svijest. Ona je moja snaga. Kad mi Bog dao da kremu mogu s njima razgovarati. I samo da želim. Oče moj. Ajde, probajte sada Oče naš. Izvonite da vidite da li će dobiti, da li dobiti konja i sedlo i ništa. Probajte gledati dokle možete zaista sabran. I sabran znači biti svjestan što ja izgovaram, biti svjestan pred kime koje izgovaram, koje predam. Oče, mi ti se klanjamo. Uštekajte se, dakle, prije, dok pjevate. Breathe inside my
filozofske znanosti ili dokaz, teološke znanosti dokaz, ono sjeti se, u tebi je iskustvo Boga od trenutka začeća. Svaki čovjek zna za Boga. Onda sjeti se, kad imaš njega, sve si riješio, pitanje patnje i krivnje i smisla života i prijelaza u vječnost i dolaska na zemlju. Sve dobiva svoje mjesto. To bi ja prvi dio. Ima Bog. Ja sam ga susreo, kaže Frosar. Bog postoji, ja sam ga susreo. Ako išta uopće postoje, onda je to jedino Bog. Mi dođemo pa odemo, ali on ostaje. I drugo je onda bilo govor o tome kako s njime komunicirati. Pa smo govorili o molitvi. Kako se sabrati? Kako šutjeti pred njim? Kako ga čuti? Kako njegova riječ duboko mijenja? Kako treba čuti pravo evanđelje, a ne? Znate, kao kod onih gospođa u pravo evanđelje donosi rak. Jer nisu uopće čitali evanđelje. Evanđelje je sloboda. I zašto toliko smijeha je ovaj predavač večeras vama dao? Pa zato što je evanđelje radosna vijest. Povječno mi ljudi kažu, pa nigde evanđelju ne piče da se Isus smijao. Što se smijati kad ni drugo ni radio, nego se smijao? Totalno jasno kad je s djecom se igrao, smijao se. Totalno jasno kad je ono Petar potonuo, gospodine pomozi da on njega izvuče, Petar, zašto si sumnjao? A se Isus negdje smijao, je moj Petar. Isto tako kad je ono propovjedao iz lađica, onda kaže, gdje izvezi lađicu na kuću, on izvezaše, bacite mreže, ma gospodine, cijelu noć vam dobine, baci Pero, Pero baci, ne, ne mogu se izvući, brže dođite sa drugom lađicom, skoro potonuše. I se smije, svidio Pero. Sad će se činoviti ljude, kaže, gospodin, odlazi od mene, a Pero, znam da bi ti to najradije. Da možeš i dalje psovat ko pravi riba. Odi za mnom, nećiš. I pošao je. Za uzrat ja ću ti izleći tvoju punicu. On kaže, to baš nisi prvo. Osobito je dragoceno kad čitam, da iza uskrsnuća čak, znate, ona dvojica kad idu u Emaus, tužni, umro Isus, već je ponedjeljak, dakle. Nema niš, tri dana prošlo, neke žene priča su ga vidjeli, a žene su ga vidjeli, kaže. One imaju intuiciju, ko zna šta je to bilo. Kak je uskrsno, ko je još uskrsno, nema toga ništa, razgovara i tužni. U to neki dolazi za njih i stiže i Boga. Oni gledaju, ne mogu prepoznat da je to Isus. On dođe, o čemu to razgovarati, vidi da su tužni. Pa zar ti ne znaš, odakle dolaziš, pa iz Jeruzalema, ti ne znaš što ovih dana bilo. Ma ne, što je bilo? Kako ne znaš, ona Isus iz Nazareta, znaš? Ma ne znam, kaže. Ma bio čovjek siva na riječi i djelima, čudesa, pa sve ja cijeli narod je trvio za njim. I noši glavarima lijepo, ubiš, objesiš na križ, predaše Poncio Pilatu, ovaj treći dan je u grobu i neka žena priča o uskrsama, gdje će uskrsati? Ma nemoj to, kaže, pa da, pa sigurno gdje će uskrsati. On se u sebi smije, smije dok oni pričaju. Priča kako je to bilo, kaže, ma nemojte, ma je li to strašno, kaže, i ubili ga, do. I da je uskrsno. Ma joj svega, kaže. A onda on preuzima riječ, pa on njima priča, da je to trebalo, da ovo, da ono. Oni još njega ne prepoznaju. I onda oni hoće u hotel, tu blizu već je noć, ono će dalje, to Bože, to Bože. Opa se zafrkava, me jesi se bio pun humora. I kaže, gospodin, pa odi s nama. Pa ne, ja idem dalje, kaže. Pa daj s nama na večer i pronoć, pa ćeš sutra dalje. Aj dobro, i uđe on. I kelner donese onda ovaj, sve što treba, malo vina, malo vode, a onda donese kruha, jel, i tako dalje, i ovo je ono. I oni onda ustadoše i onda da on blagoslovi. On blagoslovi i raskine njima dalje, on prepoznaš, pa ti si taj Isus. A on samo nestane, nećemo doći.
zar nije genijalac? Gledao sam sebe u ogledalu, kad sam ozbiljan strašan izgledao. Ko da sam mrtav? Ali čisto, sam morao sebi nasmiješ, nekako da ogledalo puca. Ogledalo puca. Šta se događa kada Klauša hoće sebe poljubiti? Kaže, pukne ogledalo. Tako i ja. Nevjerojatno je koliko radosti ljudi trebaju, smijeha ljudi trebaju, toliko toga. Ste se sjetili dakle što je bilo u prvom, što u drugom dijelu predavanja? Možemo završiti sa jednom kratkom anegdotom. Kaže, mladić izišao iz kuće u jednom selu i naiđe na starca s velikom bradom, dugom kosom i tako, i pita ga starac, mladiću, kućeš ti? A mladić mu kaže, idemo susjedno selo. Ali starac ga pogleda pa ga ponovno pita, mladiću, kućeš ti? A mladić misli, starac nije valjda razumio, nije čuo, a star potom pranje uši. I kaže im, susjedno selo. Tek sada starac se unese u njegovo lice i kaže, ma mladiću, pazi, kud ti zaista ideš? Mladić ga nije pozdravljen, samo krenuo dalje i cijeli put se pitao, zbilja, a kuda ja idem? A kuda ja idem? Znaš ti koliko si već kilometara prošao? Kad je započeo tvoj put ovdje na zemlji? Kad si stvoren? Kad si začeo? Začeo si se, niko te nije vidio. To je kao život u sjemenci maloj, tad si bio nevidio. Onda se rodio, to je, i te sjemenke, kao da je mala klica i ništa. Počeo si rasti. I sada ideš, ideš. Zamisli, ni jednu sekundu ne možeš zaustaviti. Stano, ideš, ideš, kamo? Reci mi, kamo ideš ti? I gdje završava tvoj put? Zaista, kamo ja idem? Ja idem u nebo, a ne znam kud ćete vidjeti. Vidjet ćete, nakon 100 godina ja ću opet organizirati, ćemo pozvati Družasa Ograništa, neka organizira seminar gore. Za one koji su bili u Subotici. Pa će ja vas pitati, jesam vam pravo govorio? Vi ćete kao što reći, joj, prečasni, prečasni, kako se zovete. Dobro ste govorili, ali mi smo dobro bili gluhi. Pa nismo čuli, zaboravili, pa rastrešeni. Ko zna koliko će vam još seminara trebati držati gore. Ali volio bi da ne moram. Zato pokušajte dakle polako, polako se sjetiti, ne dajte da vam ode. Kad dođete kući, jako vas molim, uzmite neku bilježnicu u papir i zabilježite što ste čuli. Osobito ono što vas je posebno taknulo, ganulo, dignulo. To uzmite. Stavite se na noćni ormarić negdje, tamo gdje perete suđe ili kuhate, pa pročitajte više puta, ta će vam ostati u sjećanju. Razmišljajte o tome. Unesite tu istinu u život, vidjet ćete kako počinje novi život. Mene ne bi davno bilo da nisam ulazio u sve to. 1969. u Minhenu sam bio u bolnici. Nakon što su me 3 mjeseca mučili svim mogućim pretragama, imao sam čir na želucu, čir na anestezu, liječili. Nakon mjesec dana kaže, pa vi imate rak na gušterači. U svim mogućim najboljim aparatima po bolnicama Minhenskoj su me nosili i vozili da ispitaju. Kaže, da, vi imate rak na gušterači, to se ne da liječiti, to se ne da operirati. Za 2 mjeseca vi ste mrtvi. Pitan doktor, pa doktor, kako to? To je došao šef bolnice da mi kaže. A vi ste šef bolnice, da. Pa vas plaća država, da. Pa kako, za vas država plaća da vi meni dođete reći da će umreti, pa to ja znam bez vas. Pa ste vi doktor, da. Pa šta me ne liječite? Ne, ne možemo. Pa
šta mi imate pričati glupost? Onda on meni kaže, znam, vi ste svećenik, imate još 2 mjeseca života. Možda je bilo pametno kad se sada oženite, pa bar 2 mjeseca. Bar 2 mjeseca uživajte sa ženom. Ja ne ukažem, doktore, još nikad nisam čuo za ljudi žene da uživaju. Naprotiv, ulaze u teška iskušenja, u životnu zadaću, treba jednom drugom se prilagoditi, treba djece ovdje, treba ovdje ono. Pa šali se, kaže, pa nemojte se šaliti ako se mojim smrću baš. Ode ona, ja razmišljam šta da, ja sam 3 dana se borio, ja sam obećao, Bože, ja ću ti, ako me ozdraviš, ja ću svaki dan moliti, svaki dan, bar 2 sata razmišljati, moliti, moliti. Ja ću 3 puta tjedno, neću ništa jesti, sredu, petak, subotu, ja ću posjeti, strašno. Ja ću ići na Mariju Bistricu od Zagreba, preko 50 km, pješice i to bosonog. Sve sam obećao. Ništa. Onda sam uzeo sve to pismo, baš sam imao u knjižicu. Rupčićev prijevod. Sjećam se, otvorim i otvorim se upravo Markovo evanđelje. 8. poglavlje, 31. redak. Ako tko hoće spasiti svoj život, izgubit će ga. Ko izgubi život svoj poradi mene, taj će ga spasiti. Ako hoće neko biti učenik, neka uzme svoj križ, neka se odreče samog sebe i neka ide za mnom. Ja sam zatvorio Sveto pismo. Onako ležeći u krevetu sam razmišljao što to znači. Ako Isus kaže da ako izgubim život, dobit ću ga, kako to? To na nebu ili ovdje, ja bi ovdje htio dobiti život. Šta da radim? Znači, to je tako paradoksalno rečeno da možda tako lako krivo shvatio. Dakle, razmišljao sam, shvatio. Ako ja svoj život, to znači on kaže svoj, ja hoću da ja imam život, da ja upravljam svoj život, on kaže ne, daj da ja upravljam. Predaj meni svoj život pa ćeš biti zdrav. Sam ja to shvatio, sjećam se, bilo je 10:30 u noći. Ja sam sjeo u krevetu, sam rekao njero, Isuse, ja sam spreman umriti. Evo ti moj život. Tog časa je kao da više nije bilo zemlje nego nebo. To što sam vidio Isus, Gospa se, ja kažem, Gospo, za 2 mjeseca se vidimo gore. Ono se meni smije, ko da kaže, ne, nećemo. Još te s njim Suboticu iće. Isuse divno i tako dalje. Međutim, iza toga ja dolazim u Rim, idem tamo umrijeti, šta ću, tamo sam studirao, tamo sam pisao doktorski rad, još sam trebao završiti svoju disertaciju. Dođem ja, moji kolege, ne znam šta bi, niko mi ne zna nigdje da utješnu riječ reći, ja gledam njih, oni mene. Ništa, ja stavam se, šećem, gledam na grad, uživam u starom Rimu fino. Jedem napora i ništa, spavam kako mogu. Prođe 2 mjeseca, a ono, ja još živim, dobro je. Prođu 3, rekao, možda smrt ima neki posao, pa mi stigla do mene. 4 mjeseca, rekao, ovo već meni sumnjivo, gdje se to, da nije ona umrla. 5 mjeseci, ja udebljao još 5 kilograma. Pa rekao, sada ja dalje čekam smrt, nisam ludi, da me radi. I evo, ja još uvijek tu. To je bilo 1969. godine, imao sam 30 godina, tek 4 godine svećenja. I onda sam shvatio, još mi se nekoliko puta ugađalo, već mi jedna liječnica rekla da ima doktora koji će mu operirati, da imam hiatus hernia isto tako i da ima da to rak je ono. Ovo je rekao, opet ja tjedan danas sam govorio. Dok nije došlo da ipak nije. A sam pa naučio, Božja riječ spašava. Ne moje vikanje, daj po Božjoj moći, ne, nego slušam njegovu riječ, pristajem to što si je rekao. Jer on kaže, ja sam došao da imaju život i tu izobilju, a ne da mi uzme život. A ja sam došao sad u Suboticu, nisam mogao. Ima neku upalu, crema, tako dalje, opasno je ovo ono, šta je znam, opasno, nema opasno bolesti.
sve idu u nebo. Ali ja sam jednostavno trebao ići isto nakon vas odmah u Irsku, ja sam njima napisao da ne mogu doći, jednostavno nemoguće pre takve bolesti. A sam rekao, idemo vam. Sam jedva izdržao u autu dok sam se vozio. Što kad sam tu došao, danas cijeli dan, ma sra. Crijeva nema. Mislim, bolesti tega zdravlja. Želim vam samo reći da večeras trenirajte govoriti samo dobro, jer Bog je apsolutno dobar. Samo govoriti, bit će dobro. Zdravlje je važno, a ne bolest. Život, život će biti, a ne smrt. Oproštenje grijeha, a ne osoba. Nebo, a ne pakao. Bit će dobro, bit će dobro. Govorite i prihvaćajte to da je Bog dobar. Vidjet ćete čuti. Prestanite govoriti negativno. Do nedjelje u 2 sata popodne da nisi rekao ni jednu negativnu riječ. Da nisi mislio ni jednu negativnu misao. Da nisi nikakvu želju zločestu imao niti neko djelo zločestva. Ne. Se čuli. Onda za toga možete opet. A nećete moći jer će već doći jedna navika u vas. A ona će vas držati dalje. Načinite to. Jer Isus kaže, tvoje riječi će te osuditi i tvoje riječi će te spasiti. Govori dobro. Ja zaboravim 3-4 dana i onda mi bolest, imam tako da kada nešto nabubri, imam sve moguće bolesti. Pa ću govoriti, ja sam zdrav, imam da bolesti. Ješ. Epigenetika, joj, nemam više vremena, to ćemo sutra. Ja sam znam da skaže kako možete ispunjati sebe sa dobrim mislima, Božim mislima. Ovako, sad ćete imati odmor, jedno... 3 minute. U 8 sati bi smo trebali imati svetu misu, ali ako i zakasnimo, sve u redu. Dakle, u 20 sati i 9,5 minuta počet će sveta misa ovdje. Možemo da toliko spremiti? 10 minuta. Odlično. Idite van, odmorite se, pa dođu poslumjati svetu misiju. Za one koji su naravno kršćani, tako su.